da smo uspjeli neke specifičnosti naše ipak održati, koje jesu, jer svaka država je specifična, mi smo specifični, imamo 22 nacionalne manjine. Ali, ovaj sustav, ja preporučam da se na razini države napravi ovakav izvješće koje već više puta, šta god neko o tome misle da je to malo napuhano, bahato, bilo bi nam drago da ovakvih izvješća i u nekim drugim sferama našeg života bude više. Ako nema niko ništa, ja bi onda stavio ovo godišnje izvješće na glasovanje. A sad idemo na ono što je sigurno najinteresantnije dio ova točka dnevnog reda našega, a to je odluka o rasporedu sredstava koji se u državnom proračunu Republike Hrvatske osiguravaju za potrebe nacionalnih manjina u 2022. godini. Ja ću maksimalno biti kratak jer i meni je naporno non stop govoriti bez obzira što mi je dužnost voditi ovu sjednicu. Vi znate da raspored mi kao savjet prihvaćamo ili ne prihvaćamo, ali da raspored predlaže povjerenstvo u kojem su i vanjski članovi, odnosno stručnjaci iz pojedinih područja koji financiramo i sufinanciramo. Dakle, niko od nas nije svjetski znalac za nas sve. Mi imamo, jasno je predsjednica tog povjerenstva i članica savjeta, naša Branka Baksa. Oni su ogroman posao napravili, a to ćete vidjeti iz ovog što ću vam pročitati. Mislim da bi treba uzeti u obzir. Dakle, nakon izvršenog uvida u prijave programa za 2022. godinu, njih je bilo 1155 za financiranje programa kulturne autonomije koje se odnose na informiranje, izdavaštvo, kulturni amaterizam i kulturne manifestacije. Od strane 103 udruge i ustanove nacionalnih manjina sa 129 podružnica ili, kada se sve uzme u obzir, 232 udruge. I to.